Ćao svima, vi gledate moj novi video. Danas ćemo da otvaramo stvari sa Aliexpressa i to su Hermiona, Ron i Harry. Baš su dugo došli, pa idemo da ih otvorimo. Ajde, prvo ćemo da otvorimo Rona. Evo ga, tijelo. I sve je dobro obojeno i ovako ovako izgleda. Ovako izgleda dole, ovako gore. I sad ću da izgleda. Evo je glava. Vidite kako je zato pozvano. Vidite kako je zato. Evo je glava. Vidite kako su im oči. I sad ću da stavim. Ovako on izgleda, baš mi se sviđa. Vidite kako je lijep. A sad ćemo da otvorimo Hermionu. Da idem da... Evo kako on izgleda. Jedno telo. Evo je njena glava. Wow, malo je teška. Ovo je zvuk. Wow, vidite ovo kako je bilo lijepo. I ovdje stoji, isto je kao prošla. Evo Hermiona ovako izgleda. Vidite kako je slatka. A sad ćemo da otvorimo Harrya. Ovo je zvuk. Wow, vidite ovo. Vidite ovu sovu. Zaprelepo. Ovo je zvuk. I sad ovako. Ovo je malo njegov... Skoro sam uspela. Evo ovako ide njegove telo. A sad ću da idem na kavu. Wow, vidite. I sad ću da namestim. Ovako oni izgledaju. Da vam pokazam, vidite ovaj šal ogurca. I ovdje Hermiona i Harryu se vidi ovaj znak. Ovdje. A Ron ga je zatvorio rukama. Vidite kako im sijaju cipele. I mogu malo da vrte glavu. Levo, desno. Evo su Hermiona, ona drži čaroban štapić. Gdje kako ima lijepu odoru. I ova kosa je prava izgleda. A vidite ovu Harryjevu sovu. I vidite ima ove rukavice, džemper, isto ove cipele. A vidite ovdje gdje on stoji kako je ovo lijepo ukrašeno. Radnim nekim znacima. I evo ovako ona izgledaju. Svi zajedno. Pratite moj kanal, stavite like, obećao svima!